Pozdrav svima. U jednom video zapisu ću obaviti dvije obaveze. Školski projekt i sadržaj za grupu. A tema je pop kultura. Ne morate predugo razmišljati jer ja sam odabrala predstavljati knjige svome razredu i članovima grupe. Nameće se pitanje što je to pop kultura. Popularna kultura je kultura koja je dostupna svima i široko rasprostranjena, a svi svakodnevno viđamo u novinama, u knjigama, na portalima, na televiziji ili radiju. Širila se usporedno s pojavom komunikacijskih medija kao što su tisak, radio, digitalni mediji ili neki internet. A u tu popularnu kulturu, odnosno u komunikacijske medije, ubrajamo i knjige. Stoga sam odlučila predstaviti 10 najboljih knjiga ratne tematike. Dvije odlične knjige radne usmještene u Vukovar, a uvrštene u popis lektire za osnovnu školu su Priče iz Vukovara Siniše Glavaševića i Mali ratni dnevnik Stjepana Tomaša. Priče iz Vukovara je zbirka ratnih izvještaja Siniše Glavaševića, a ujedno i jedini sačuvani njegovi lirski spisi, odnosno tekstovi. Pavo Pavličić je ovu knjigu opisao kao jedine Glavaševićeve lirske pokušaje, a knjiga sadrži njegove najpoznatije priče kao što su priča o gradu, ratu, ratniku, djetinjstvu i igri. A šestaše iz godine u godinu oduševljava knjiga Mali ratni dnevnik ili Moj tata spava s anđelima. Ovo je zapravo realističan prikaz djetinjstva Cvijete, djevojčice koja živi u Osijeku za vrijeme Domovinskog rata. Razlog zašto se ova knjiga sviđa gotovo pa svim osnovnoškolcima je što je ovo vjerojatno njihov prvi doticaj sa životima djece 1991. godine, a Cvijetu mogu poistovjetiti sa svojim roditeljima. Kada bi se djecu pitali, znate li gdje je rat? Ima li uopće rata? Rekli bi, da, ima, u Afganistanu. Jer svi mi znamo kako je ondje rat trajao 20 godina. A za čitače djevojčice iz Afganistana, on možda još uvijek i traje. Knjiga koja je prevedena na stotine jezika i koja je osvojila sva srca svijeta doživjela još svoja dva nastavka, Paravanino putovanje i Grad od blata. Ovo su predivne priče o odanosti, ljubavi, prijateljstvu i obitelji u zemlji u kojoj žene nemaju jednaka prava kao i muškarci. Nadalje imam 7 divnih knjiga o holokaustu, mojoj najdražoj temi, a krećemo s onom najpoznatijom, Dnevnikom Ane Frank. Ovo je knjiga koja je doživjela uspjeh neviđenih razmjera, prodana je u više od 30 zemalja u 16 milijuna primjeraka. Ova knjiga govori o unutrašnjim mislima Nizozemke Ane, koja će 1944. godine biti deportirana u logor Bergen-Belsen, a 1945. će nažalost umrijeti od tifusa. Sličan poput ovoga je i dnevnik Renje Špigel, govori o Poljakinji Reni koja sanja postati pjesnikinjom. Otkriven je nakon 70 godina od Renine smrti, a smatra se kao klasikom u književnosti. Ako niste pročitali knjigu Dječak u prugastoj pidžami, sigurna sam da ste pogledali barem film. Ovo je dirljiva priča Johna Boyna o prijateljstvu koje je dijelila samo ograda. I to upravo ona logorska. No ona nije uspjela spriječiti vječno prijateljstvo Brune i Šmujela na koju su se zakljeli. I dolazi do neočekivanog preokreta. Ali što se dogodilo, ipak ćete morati saznati ili čitanjem knjige ili gledanjem filma. Knjiga Heather Morris, Tetoviri za Auschwitza je jedna od mojih najdražih i svakome bih ju preporučila. Slovak Lali je Židov i u zamjenu za svoj život u Auschwitzu tetovira brojeve na ruke zatočenika, sve dok mu se u redu nije pojavila prekrasna Gita. Zaljubio se i od toga je trenutka odlučio kako će oboje preživjeti. E sad, jesu li preživjeli ili ih je logor progutao, ipak ćete morati saznati čitanjem knjige. A ako volite istinite logorske ljubavne priče, onda je ovo prava knjiga za vas. Ljubav u Auschwitzu je jedna od najhvaljenijih knjiga u posljednjih nekoliko mjeseci, a junaci ove knjige pobuđuju osjećaj ljubavi u srcu svakoga čitatelja.
Ova je priča neobjašnjivo i neopravdano zaboravljena, ali izašla je na svjetlo dana tek kada je novinarka Francesca Pazzi istraživala arhiv muzeja Auschwitz-Birkenau. Pretposljednja knjiga je također jedna od poznatijih iz doba Drugog svjetskog rata, a to je Kradljivica knjiga Markusa Zusaka. Također je prevedena na više 40 jezika i prodana u milijunima primjeraka, a u djevojčici Lizel smo svi pronašli barem mali dijelić sebe. Ovu knjigu nazivaju još i romanom Ljubavi i smrti, jer je nada i ljepota opstala usred užasa i tuge. I posljednju knjigu sam tek nedavno pročitala i još uvijek nisam recenzirala. Obiteljska priča pod nazivom Hana potječe također iz vremena kada su Židovima uskraćena sva prava, pa će se život Hanine obitelji totalno promijeniti. Ta se tragedija prenosi i na sljedeću generaciju obitelji i na ekstrovertnu Miru, koja će u nekoliko dana izgubiti cijelu obitelj i bit će prisiljena živjeti s duševno oštećenom tetkom Hanom. Kako će se dvije karakterno različite osobe slagati, saznate u ovome češkom bestselleru. I koja je knjiga vaša izbor za čitanje?